činjenica je da je na Banovini iz tog istog fonda odobreno 320 milijuna eura i da je od 320 milijuna eura negdje oko 2 milijarde i 400 milijuna kuna, već za današnji dan utrošeno 999 milijuna kuna. Činjenica je da su ta sredstva namijenjena za projekte javne namjene. Činjenica je da brojna operativna tijela su zadužena ta sredstva utrošiti. Između ostalih, ono što bih želio naglasiti, je i grad Zagreb. Pa prema tome, kada strelice o sporosti obnove dolaze iz grada Zagreba, dobro bi bilo priupitati što su oni kao operativno tijelo za brojne projekte koji su stradali u potresu i koji su njihovi nadležnosti napravili da bi pospješili, ubrzali kao jedno operativno tijelo utrošak sredstava koja su odobrena iz Fonda solidarnosti pojedinog projekta i segmenta obnove. I da ovdje se preko leđa naših sugrađana političke opcije i institucije nemaju potrebe, dapače nedopustivo, da mi kaže skandalozno prepucavati. Mi ćemo, i to sam točno završiti, zatražili smo da se ubrza, da se niti jedna lipa koja je iz Fonda solidarnosti proslijeđena kako za zagrebački potres, tako i za petrinjski potres, ne vrati u Bruxelles, nego da se do roka koji je predviđen, a to je 17. lipnja ove godine za zagrebački, a negdje tamo sredina lipnja, kraja lipnja iduće godine za petrinjski potres, doista i utroši. I rekao da nismo do kraja zadovoljni, a to sam već puno puta komunicirao, ne znam. I opet ću vam to reći, dakle, očekujemo da se ubrza obnova, ubrza dinamika, utroška sredstava. Toga smo svjesni, toga smo već puno puta rekli, to je komunicirao premijer, to ja sam govorim, ali to ne znači, dakle, ima naš ministar, ima jedinstvenu podršku vladajuće većine i jasno da očekujemo da se svim sutra dinamici koju je izložio, da se sredstva doista realiziraju. Ali znači li to da niko doista nije bio kritičan na ovom sastanku? Vidite, pazite, svaka je rasprava. Čak i gospodin Čačić. Je argumentirana. I gospodin Čačić je vrlo sadržajno doprinosio o ovome što sam rekao. Gospodine Fonda, što vam je dakle zamirio gospodin Čačić? Danas mi bih. Ništa. Ja se ne upuštam u takva istraživanja, ali to primjećujem i to se vidi, to se može i to se može vrlo lako iščitati, ako je dobro namjena, to može iščitati. Ja nemam sada potrebe dodatno istraživati odakle to ide, na koji način, ali da se to ne događa, da se ne stvori okvir u kojemu se a priori nekoga osuđuje, prokazuje, a da onda kasnije, ako se takve optužbe pokažu neutemeljima, što je često ta slučaj, više je šteta je politička ili neka druga prema toj instituciji, tim osobama, tim dužnostnicima nanesena. I to trebamo reći. Mi smo dužni, kao oni u ovom trenutku upravljaju u velikom dijelu tim institucijama, to reći, a pogotovo je to posao onih koji radi u neovisnim institucijama, da sami izlaze vani, sami to elaboriraju i nema potrebe da mi koji smo politički angažirani govorimo o njihovoj